Treba da voda sad gradonačelnik kompost nam pokupio. Ali na svaki vrt jedne, na svaki vrt jedne tačke. Svima, hvala što ste došli na ovu akciju podjele besplatnog komposta ovdje u gradskom vrtu Stenjevec. Gradski vrtovi je jedan od dobrih projekata koje je pokrenula prethodna gradska vlast, to treba reći. Pokrenut je još 2013. godine, do tada smo imali dosta i ilegalno korištenje vrtova, nismo imali jasne kriterije za dodjelu zemljišta za građane koji su bili zainteresirali obrađivati vrtne parcele. Međutim, 2013. godine se krenulo sa projektom gradskih vrtova, sad ih ima već 15, ovo je jedan od njih. Na 2000 otprilike parcela, nekakvih 24 hektara, i mi kao nova gradska vlast nastavit ćemo proširivati zapravo gradske vrtove, tražimo nova zemljišta, tako da ih isto tako rasporedimo po skoro svim gradskim četvrtima u gradu Zagrebu i da budu dostupni što više građanima koji su itekako zainteresirani za dobiti vrtnu parcelu. Svako malo se raspisuju natječaje, osobno ih potpisujem pa znam. Postoje neke liste čekanja za vrtne parcele, tako da je očito da je interes građana za to velik. S druge strane, to je jako korisno za grad Zagreb, jer imamo uređene površine, umjesto da su one devastirane, da raste nekakva ambrozija ili što već ne. S treće strane, građani ipak imaju jedno mjesto, jednu parcelu gdje mogu obrađivati zemlju, uzgajati povrće, voće ili cvijeće, ukrasno bilje itd. I ono što je isto tako bitno, što se često pokazuje u ovakvim projektima, jest da zapravo je to jedan dobar način provođenja slobodnog vremena, pa koje čak i ovako smiruje malo nakon svakodnevnog stresa, dobro je za dušu, od dosta umirovljenika, ono koji su u mirovini, koristi vrtne parcele da stvaraju na neki način i da vide plodove svoga rada i ruku djelo, i koje onda mogu i sami konzumirati ili podijeliti sa susjedima, tako da su više struke koristi zapravo od gradskih vrtova. Ono što mene veseli da gradski vrtovi su zapravo, posebice ovi koji su bili, ajmo reći, ilegalni, desetljećima u gradu Zagrebu. Ono što je meni na neki način pomalo bilo smiješno, kada su dolazili stručnjaci iz drugih zemalja i drugih gradova od Londona pa nadalje, pa su učili grad Zagreb kako bi trebalo pokrenuti gradske vrtove po uzoru na London, New York itd. A mi desetljećima smo zapravo imali ovu praksu. Samo je trebalo srediti, trebalo je legalizirati, stvoriti konkretne kriterije za dodjelu parcela, tako da bi to bilo transparentno i da postoji jasan redoslijed kako građani to dobivaju. Danas mi je drago da možemo besplatno podijeliti kompost. Kompost koji se proizvodi ovaj konkretno, koji ćemo danas podijeliti, ne samo danas ovdje u Stenjevcu, nego na svim gradskim vrtovima, svim korisnicima vrtnih parcela besplatno. Radi se o kompostu koji je proizveden na Jakuševcu. Znači, kad građani odvajaju bio otpad, sve ove fame da to sve ide na jedno mjesto na odlagalište, ne ide. Znači, upravo ovaj bio otpad koji građani odvajaju, Zrinjevac od njega na kompostani u Markuševcu, zapravo na kompostani u Jakuševcu, ali isto tako i ovo zeleno bilje i granje na kompostani u Markuševcu, proizvodi kompost. I nakon toga, evo, nama je drago da taj kompost trenutno imamo akciju da ga besplatno dijelimo na odlagalištu Jakuševec za sve građane. Jeftinije ga prodajemo svim poslovnim korisnicima, a svi korisnici vrtnih parcela će dobiti besplatno taj kompost. Kompost je prve kategorije, a vrlo će biti koristan za same korisnike vrtova. I evo, drago mi je da možemo vratiti na taj način ono što građani svojim trudom rade kada odvajaju bio otpad. Mislim da je to jedna lijepa priča, jer na kraju nešto što je bilo bio otpad postaje kompost i vraća se na vrtne površine u gradu Zagrebu i okolici gdje se proizvodi hrana koju onda opet lokalno proizvodimo, lokalno konzumiramo i na taj način štitimo okoliš i smanjujemo utjecaj na klimatske promjene. Znači, jedna lijepa zaokružena zelena priča kako će biti u Zagrebu sve više i više. Evo, ako imate kakve pitanje.